I dok udruge čekaju natječaje i obavijesti, ispunjavaju tablice, ZMS-ove, timesheet-ove, prikupljaju dokaze za indikatore, računaju postotke radnog vremena, dok zbrajaju decimale i odbijaju 50 lipa za plastične boce na računima, provode javnu nabavu za klamerice, fotokopiraju i skeniraju. Za to se vrijeme, najviši državni dužnosnici, javnim sredstvima i potporama služe kao bankomatima za privatnu korist, učvršćivanje klijentelizma i daljnje otimanje države.